Strojevi u proizvodnoj zoni Soboli rade na veliko i ne smeta to vlasniku tvrtke koji je za svoju gospodarsku djelatnost odabrao Grobnik. Naravno da smo svi jako zadovoljni i naravno da smo imali veliku sreću da je vodstvo općine bilo dovoljno uporno i pametno i pošteno da to izvede i dođe do kraja. I to je jako važno i dobar je primjer drugim općinama da isto tako učine, jer je to veliki napredak za svih. Mi smo mala specijalizirana firma, bavimo se elektroakustikom i tražili smo teren koji je vidljiv na mjestu koje je pristupačno i blizu na putu, jer uglavnom radimo sa cijelom Hrvatskom, dakle Pula, Split, Zagreb, i to nam je bilo važno. A važno je i načelnici Cvitan Polić, koja ima čast nakon 19 godina duge borbe radove konačno proglasiti otvorenima. Krajnji cilj projekta, normalno, ojačati gospodarstvo u ovim nestabilnim vremenima, pružiti i stvoriti preduvjete za otvaranje novih radnih mjesta, povećati stopu domaćih i stranih investicija te podići životni standard naših mještana. Internu cestu gradit će GP Krk, a osim nove infrastrukture za korisnike zone, izvođačima će sljedećih 365 dana osigurati zaposlenost. Temeljem ovog ugovora ovdje će se sagraditi, znači, interna cesta u radnoj zoni dužine skoro 1 km, znači negdje više od negdje 960 metara sa kompletnom infrastrukturom, znači bit će sagrađeno 950 metara oborinske odvodnje, javne rasvjete, DTK instalacije i vodovodnog cjevovoda sa 35 rasvjetnih stupova. Ukupna vrijednost projekta je 17 milijuna kuna, od čega je nešto više od 13 milijuna kuna financirano iz fondova Europske unije i operativnog programa Konkurentnost i kohezija.